Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, Hrvatski memorijalno-dokumentacijski centar Domovinskog rata i Hrvatski studij pod pokroviteljstvom Sabora organiziraju znanstveni skup Domovinski rat, mogućnosti znanstvenog pristupa. S nama je u studiju Ante Nazor, ravnatelj Hrvatskog memorijalno-dokumentacijskog centra Domovinskog rata. Dobrodošli u studije 4. Hvala lijepo na pozivu i dobar dan svima gledateljicama i gledateljima. Koji je cilj ovog skupa? Cilj ovoga skupa je 20 godina nakon završetka rata, odnosno 25 godina od početka velikosrpske agresije na Hrvatsku, da se progovori malo o mogućnostima znanstvenog pristupa. Naravno, to ne znači da do sada nije postojao takav pristup i da se ne radi već duži niz godina na jedan znanstven način, ali na neki način s ovim skupom se željelo pokazati koje su sve mogućnosti i naglasiti tu interdisciplinarnu mogućnost. Zato na ovom skupu su kolege iz različitih struka disciplina i govori se ne samo o političkoj i vojnoj povijesti, nego se govori pa i o događajima, odnosno o životu nakon rata, o uvjetima u kojima žive branitelji, o onome što oni osjećaju nakon rata, o nekim podjelama u društvu koje su nastale kao posljedica rata, o filmu, o književnosti, o fotografijama, način na koji oni mogu pridonijeti poznavanju Domovinskog rata. Znači jedan cjeloviti pristup. Koliko ste zadovoljni dosadašnjim pristupom temi Domovinskog rata? Evo, rekli ste i sami, nije da se nije radilo na nekakav znanstveni način, ali kako biste ocijenili pristup? Pa, povjesničari ovise prije svega o sređenosti i dostupnosti izvora. Tako da je uobičajeno govoriti da odmah nakon završetka nekog događaja ili procesa treba proći neko vrijeme da se izvori srede, da postanu dostupni i onda da se na temelju izvora rekonstruira što se događalo u tom procesu. Tako da postoji Hrvatski institut za povijest, postoje razni instituti, ustanove, pa i naša kao jedna arhivska ustanova koja je zadužena upravo prije svega za prikupljanje i sređivanje gradiva. Tako da možemo reći da smo do sada dobili jedan dobar okvir što se tiče neke opće razine, ali da još postoji mnogo detalja koje bi trebalo proučiti, istražiti i na temelju toga donositi zaključke. Mi i niko od nas ne može biti apsolutni gospodar neke istine, nazovimo je pod navodnim znakovima istine, ali je ono što je nama povjesničarima vrlo važno, odnosno u znanosti što je vrlo važno, to je da se poštuje neka znanstvena procedura. O svemu se može raspravljati, ali se ta rasprava mora temeljiti na relevantnim izvorima da bi se onda moglo nešto zaključivati. Kad govorimo o proteklom razdoblju, nažalost, mi smo svjedoci da je mnogo toga upucano u javni prostor što nije utemeljeno na izvorima. I mi zapravo bolujemo već od percepcija koje su nametnute. Neke su slučajno, ali neke su i zlonamjerno upucane u hrvatski medijski prostor. Prije svega, evo sad je vrlo aktualna ta teza o agresiji Hrvatske na Bosnu i Hercegovinu koja je totalno u suprotnosti sa činjenicama, sa izvorima, koja je neprihvatljiva sa hrvatskog gledišta. I o tome je bilo govora i na ovom skupu. Ukazali smo na neke percepcije koje su nametnute u javnosti, a koje padaju u vodu čim se suoče sa konkretnim izvorima. U ovom slučaju nama je jedna olakšavajuća okolnost što imamo ogroman materijal, ogromno gradivo koje su hrvatske snage zaplijenile u vojno-redarstvenim operacijama Bljesak i Oluja. Dakle, to je srpsko gradivo, gradivo srpske provenijencije i na temelju tog gradiva se vrlo jasno može pokazati, dokazati je li Knin bio prekomjerno granatiran, je li bio neselektivno granatiran, koji su bili ciljevi agresorske vojske i tako dalje. Tako da, to upravo na tim dokumentima, ali kažem, jednostavno je veliki nesrazmjer između onoga što je, opet ću naglasiti, percepcija o medijskom prostoru i onoga do čega su u svojim istraživanjima došli znanstvenici. Znači, onog trenutka kada u medijskom prostoru znanstvenici dobiju barem jednaki tretman, jednako vrijeme, kao što dobijaju neki kolumnisti, neki pojedinci koji svakodnevno ili barem svaki tjedan imaju priliku govoriti o tome, a govore vrlo neprecizno i netočno, onda ćemo moći reći da su rezultati znanstvenog istraživanja nešto polučili. Što mislite o uplitanju politike u povijesna istraživanja i koliko je to do sada bio slučaj čest? Pa politika je uvijek nastojala staviti šapu na interpretacije povijesti.
Naravno i nadam se da smo sa osnivanjem demokratske Republike Hrvatske to ostavili u prošlosti, da se to više neće ponavljati. Naravno, svako može imati svoje mišljenje o nečemu, ali ponavljam ono što sam rekao na početku, to mišljenje mora temeljiti na relevantnim izvorima. I samo ovaj naziv mogućnosti znanstvenog pristupa možda se može najbolje očitovati u tome, i zapravo to je jedno upozorenje. Držim da je i dan danas mogućnost toga znanstvenog pristupa ograničena dok god nemamo uvid u sve izvore koje su nam potrebni. Ja znam da treba proći neko vrijeme sukladno Zakonu o arhivskom gradivu, ali mislim da je veći dio dokumenata danas treba biti dostupan za istraživanje. Ali ta mogućnost će biti ograničena dokle god pojedinci kroz medije su u mogućnosti da čak i smjenjuju druge pojedince, pa čak i određena tijela državna koja su važna za dopuštenje uvida u izvore. Dok to čine na jedan način koji je neprimjeren, koji je netočan, ovo vam govorim iz iskustva jer se znalo dogoditi da na temelju netočnog pisanja pojedinih novinara, jedne medijske agresije koja je trajala po nekoliko mjeseci, da se čak jedno državno tijelo mora promijeniti i onemogućiti daljnje istraživanje. Toga sam svjedok, toga smo svjedoci. Dogodit takva situacija u ovoj državi, mogućnost znanstvenog pristupa bit će ograničena. Kako je moguće da se povjesničari dijele na lijeve i desne? To su podjele koje su umjetne, ja ih ne priznajem. U znanosti postoji samo onaj podjela na one koji poštuju znanstvenu proceduru. I oni koji to ne poštuju. Dakle, mi kad govorimo o povijesti i kad govorimo o izvorima, onda je važno prikazati cjelovito izvore. Ne možemo selektivno, što se radi upravo ovo o čemu cijelo vrijeme pričam, pojedinci. Ne možete vi iz jedne hrpe izvora izdvojiti ili iz jednog izvora malo dužeg izdvojiti nekoliko rečenica i na temelju toga pokazati ili prikazati ili napasti neku osobu. Ja sam jučer na primjeru arhivskog gradiva vezano uz događaje u Bosni i Hercegovini 90. godina pokazao kako se izvacima iz pojedinih izvora mogu stvari jednostavno, neko može ispast heroj, a neko može ispast zločinac, ovisno o kako ga prikazuje. Dakle, cjelovitost izvora, dostupnost izvora, sređenost izvora preduvjet je za znanstveno istraživanje. Imali ste zamjerke vezane uz kurikulum što se tiče predmeta povijesti? Jesam. Imao sam. To su neke stvari koje smatram da smo mi danas kao društvo trebali se suočiti s time, i to su gole činjenice. Hrvatsko društvo je postojalo i prije Jugoslavije, postoji i sada. Mi nismo nikakvo, niti postjugoslavensko društvo, niti je to Slovenija, niti je formalno, ali i Slovenija, i Hrvatska, i Bosna i Hercegovina, i Makedonija, i tako dalje, su, posebice ovdje govorimo o Hrvatskoj, postojala je prije Jugoslavije i rat koji se vodio se danas u ovom trenutku, možemo reći, vodio se u Hrvatskoj, vodio se u Bosni i Hercegovini, vodio se na prostoru Slovenije. Nema razloga da koristimo neke termine koje nisu prikladni. I još nešto vrlo važno, kad govorimo o Domovinskom ratu, onda držim da neke stvari trebamo detaljnije naglasiti. Kada govorimo o prostoru koje Hrvati naseljavaju, koji su i hrvatski prostori, onda tu u svakom slučaju treba naglasiti ne samo Hrvatsku, nego Bosnu i Hercegovinu, gdje su Hrvati autohtoni i konstitutivan narod. Neki pojmovi koji su nama vrlo aktualni danas, poput Banovine Hrvatske, trebaju biti detaljnije objašnjeni, i smisao je svega toga da mi danas, kad imamo samostalnu državu koju smo teško izborili u Domovinskom ratu, da imamo barem toliko samosvijesti i samopoštovanja da na pojedine događaje iz povijesti gledamo kroz perspektivu onoga što su oni značili za Hrvate i Hrvatsku, naravno ne umanjujući ni interdisciplinarni pristup, ni neugodne činjenice, ali prije svega mi događaje moramo vrednovati na način što su oni značili za Hrvate i Hrvatsku, a onda možemo govoriti o nečem širem. Poslali ste svoje zamjerke u javnoj raspravi. U javnoj raspravi. Jesu sad zapravo u ovoj najnovijoj nisam. Poslaću ona traje do 15. studenoga. Oni su već pripremljeni. I držim da prije svega, evo, to je ispravljeno sada, nacionalna povijest mora biti najmanje 50% zastupljena. Upravo zbog svega onoga što opterećuje hrvatsko društvo, da se napokon maknemo iz tih nekih ideoloških okvira koji su bili nametnuti. Mi moramo kao povjesničari, kao znanstvenici, mi moramo neke stvari ponovo pogledati, to je ono što se zove revidirati, što danas tako se stalno nameće nekim ljudima da su revizionisti, pa bi to automatski trebalo biti negativno. Revizija je ponovan
ponovni pogled na nešto. I kako ćemo mi vrednovati neke stvari koje su nam bile nametnute u prošlom jugoslavenskom sustavu, kakav ćemo pogled imati recimo na 1941. godinu danas kad imamo mnoge nove izvore koje prije nisu bili dostupni i o kojima se nije moglo pričati na način na koji se može danas. Prije svega tu mislim na takozvani ustanak u Srbu i mnoge druge stvari koje su, ponavljam, koje treba gledati i sa hrvatske perspektive, poštujući izvore, a to do sada nismo mogli. Ako se nešto ponovo mijenja na temelju ili ponovo sagledava na temelju novih i dostupnih izvora, to je revizija. Ali revizija je dio znanstvenog procesa i od toga ne treba bježati. Gospodine Nazor, hvala vam na razgovoru za Studio 4. Hvala vam. Hvala vam.